Pa hajde da malo porazgovaramo o mjehurima. Ovdje imamo naš standardni mjehur. Dolaze vakumski pakirani ovako, a ovo je mjehur standardne duljine. Imamo različite vrste spojnih mjehura. Ovaj ovdje naravno možete vidjeti da je mjehur pod kutom od 45 stupnjeva, što je kao oblik slova X. Imamo ga i pod kutom od 90 stupnjeva, što je oblik slova T. Imamo i dvostruki bočni mjehur, što znači da imate pod vas obje strane, bilo pod kutom od 45 ili 90 stupnjeva, koji idu poprijeko. Ali u svim slučajevima, svi su izrađeni od istog materijala. Kao što možete vidjeti ovdje, ovo je silikonski materijal koji koristimo, a ako pažljivo pogledate, primijetit ćete da iznutra ima rešetkastu strukturu. Ova rešetkasta struktura omogućuje mu da se lagano rastegne bez oštećenja ili kidanja silikona, gotovo na isti način kao što armatura djeluje unutar betona. Što se tiče njihovog brtvljenja, možete ovdje vidjeti iznutra spojeno je silikonom, a izvana je ponovno spojeno posebnom vrstom trake. Ne znam možete li to tako lijepo vidjeti. Toliko je tanko i teško za vidjeti, ali u svakom slučaju lijepo su spojeni tako da ne propuštaju. Ovdje možete vidjeti, budući da je prozirno, bilo bi savršeno za UV očvršćavanje. Ovo biste mogli koristiti za metodu uvlačenja na mjesto, metodu guranja na mjesto ili za UV očvršćavanje, odnosno proces UV očvršćavanja. Jedna stvar na koju bih vam htio skrenuti pažnju je da su ovo 3 strane mjehura za spojnicu. 2 od ovih strana su očito spojene na vašu bazu pakera, a 3. ima ovaj završni poklopac ovdje koji se zove ravni završni poklopac. Postoje kupolasti završni poklopci i ravni završni poklopci, a ovaj konkretni, kao što možete vidjeti, je ravni završni poklopac. Dakle, 2 strane su otvorene koje su spojene na bazu pakera, a šipku stavite između njih kako biste je mogli lako gurnuti na mjesto i zatim zakrenuti u položaj, a 3. dio se jednostavno sam napuhuje. Hvala na vašem pitanju. Želim vam ugodan dan.